Evo, moramo pitati ovu vezano za utakmicu sa Srbijom. Euforija vlada u Hrvatskoj, generali su pušteni, svi smo sretni, svi smo zadovoljni, jer Hrvatska je skinula jednu veliku stigmu, prije svega hrvatska država. Kakav je stav evo, osobno predsjednika Saveza? Je li se malo u toj euforiji malo i pretjeralo sad, tipa generali će doći, izvešće početni udarac, odmah reakcije iz Srbije? Pa za meni onaj govor generala Gotovine i generala Markača je bio možda najbolji, kratko i jasno. Gledajmo u budućnost. Rat je gotov. Netko je se malo zaigrao, ali će biti malo i pacaka, ali nadam se da su i generali navijači i da mogu doći na stadionu. Sad ću reći, možda u ovoj euforiji ne trebamo razmišljati tko će izvesti početni udarac, trebamo razmišljati kako otići na svjetsko prvenstvo u Braziliji i osvojiti 3 boda. Evo, osobno znam da očekuju i novine i mediji iz regije da potvrdimo to. Malo je nespretno reagirao i naš izborni Štimac i malo je nespretno reagirao naš glasnogovornik Cvijanović. Predsjednik ne želi ovdje lupati packe, ali moramo paziti da je ta utakmica nešto iznad i moramo paziti. Isto tako, prije 2-3 mjeseca smo tražili da se te tenzije spuštaju. Na kraju su ta 3 boda. Tko bude pobjednik je heroj, tko bude izgubio ili uzeo bod, neće biti zadovoljan. Ponavljam, sve to nam je da idemo u Brazil i sve ćemo napraviti da napravimo ta 3 boda u Zagrebu. Ali normalan respekt prema Srbiji i prema himni i prema svemu što bude, moramo pokazati da smo civilizacijska zemlja, da ulazimo prije u Europsku uniju i ajmo se izdignuti iz tih možda prošlih okova. Bravo. Mislim da je definitivno ovo jedan stav koji dijeli najveći dio hrvatskog puka. Sad kad govorimo o toj utakmici sa Srbijom, ekskluzivno smo dobili izjavu Davora prije jednu 2 tjedna kada je spomenut Zagreb definitivno iz više razloga, prije svega sigurnosnih. Očuje se, znali se, jel se igra u Zagrebu? Pa još izvršni odbor, prepustimo to izvršnom odboru, ali po svim, kad bi pitali sada policiju, kad bi pitali državni vrh, svatko bi rekao, evo izvršni odbor, nadam se da će tako biti moja ideja da bude Zagreb, ali sačekajmo da bude izvršni odbor, da donesemo tu odluku, ali po meni zbog sigurnosnih razloga. To nije utakmica samo za 3 boda, to je utakmica koja će slika obići u cijelom svijetu i na kraju nekih problema na stadionu može imati samo Hrvatska. Evo, sjetimo se zadnjeg europskog prvenstva gdje smo bili druga navijačka i ucrnili smo našu zemlju. Ponavljam, moramo se boriti da odemo na sportskim terenima, da napravimo uspjeh, a normalno da moramo paziti na naš hrvatski put.